Lijep pozdrav, dragi gledatelji, gledate Dnevnik Osječke televizije. Prošlo 33 godine od sloma obrane Lušca, što je ujedno bio početak kraja obrane Vukovara. Do sada je na našem području bio samo jedan u sklopu elektrotehničke i prometne škole. Uskoro bi ih trebalo biti puno više. Ulaganjem od gotovo pola milijuna eura kroz projekt aglomeracije omogućena sigurna opskrba pitkom vodom. U Vukovarskoj četvrti Lužac obilježena je 33. obljetnica sloma obrane tog prigradskog naselja. JNA i srpske paravojne postrojbe zauzele su tada to naselje uz velika zvjerstva, mučenja i ubijanja branitelja i lokalnih stanovnika, što je zapravo bio i uvod u tragični ishod koji će 15 dana kasnije snaći sam Vukovar. I danas su još posvuda po Lušcu vidljivi tragovi bitke za Vukovar. Slom obrane vukovarskog naselja Lužac 1991. označio je početak kraja obrane grada, koji je tim činom presječen na dva dijela. Bio je to kraj komunikacije između Borova naselja i Vukovara, a branitelji Strpinske ceste nisu više bili u mogućnosti prevoziti ranjenike do vukovarske bolnice. Otpor malobrojnih i slabo naoružanih hrvatskih branitelja slomili su na ovaj kobni dan razbješnjeni zločinci, Arkanovci, potpomognuti s takozvanom JNA i lokalnim pobunjenicima, ne prezajući nakon ulaska u to naselje niti pred najokrutnijim zvjerstvima. Bila je velika snaga koja je krenila ovdje, jedan mali dio ljudi je to branio. Naravno, kad su oni probili, napravili su kao i svugdje, jednostavno na koga god su naišli, pobili su ljude. Da li su to civili, da li su to vojnici, nebitno. U zlodušnom vrtlogu toga se dana našlo i troje članova obitelji Melite Antolović. Ona je godine života provela istražujući okolnosti u kojima su joj pobijeni najmiliji i nažalost doznala zastrašujuće detalje. Ovdje je poginio moj muž koji je bio hrvatski branitelj i njegovi roditelji, mama i tata, koji su to jutro došli iz skloništa da nahrane stoku. I počeo je napad i onda su se povlačili sa braniteljima i mislili su da je tu kod škole su još naši, međutim već su bili četnici i kad su došli oni su napad na njih. Muž mi je pao kraj tog zidića, još ima rupa. Moju sve krv su odvukli u podrum sa još nekim ženama, čulo se vrištanje. Svjedok je čuo kako je moj neko rekao ustani mator i izustašo i onda se čuo glas mog svekra koji je rekao ne mogu, ranjen sam, i onda se čuo rafal i tišina. I nakon 7 godina sam ih našla u masovnoj grobnici, identificirala i sahranila ko ljude. Melita danas živi u Zagrebu, ali u duhu paralelno i dalje živi u 91. u danima koji su je zauvijek promijenili. Ta 91. to vječno ostane kao jedan dio života sporedan. Ti živiš ovo život, ali uvijek ta 91. je u tebi. Svaki dan se ti toga sjetiš i tako. A evo sad ja sam tu kao da se to jučer desilo. A 33 godine je prošlo, mislim. To je jednostavno... Ne možeš zaboraviti, samo se navikneš živjeti s tim, ali zaboraviti ne možeš nikako. Pri slomu obrane Lušca nekolicina je mještana, dakle strijeljana uz ovaj zid oblišnje škole, u kojoj se danas doduše ori smijeh novih naraštaja, ali za tugujuću rodbinu ona je ostala adresa pogubljenja. Pa povremeno dolaze članovi obitelji, upravo uz ogradu škole gdje su im stradali najmiliji i pale svijeće, tako da i nama eto taj dio postaje onako sjetan. Za pokolj 69 branitelja i civila na Lušcu do danas nema privedenih počinitelja. Je li kasno nadati se pravdi? Mišljenja su podijeljena. Mislim da možemo svjedočiti da evo, od prosvjeda u Vukovaru kak smo imali da se po pitanju otkrivanja i nestalih i procesuiranja ratnih zločinaca ipak stvar pomakla. Naravno da govorimo o kontekstu, kako ste rekli, odmah u 30 godina gdje je i biološki sat učinio svoje, pa mnogih od tih kriminalaca i zločinaca više nema.
ali ne treba dati mira. Koliko znam, evo i vidim da se potežu i međunarodne tjeralice i u Kanadi i po Australiji, i neka nemaju mira, neka ti nemaju mira, ali nije ni to utjeha, treba ih privesti hrvatskom pravosuđu i trebaju učamiti u hrvatskim zatvorima svi oni koji su odgovorni zato što su tijekom 90-ih činili gnjusne zločine u Vukovaru, ali i širom Hrvatske. Ako nije bilo volje u ove 33 godine, ne vjerujem ni danas da postoji nekakva volja da se to rješava, tako da mislim da će ljudi poumirati, da pravda neće doći, da jednostavno nećemo naći ni one koji su nestali. Nas je svakim danom sve manje i manje. Kad nas ne bude više bilo dionika toga vremena, ne vjerujem da će niko se o tome i raspitivati i pitati i tražiti nešto, tako da mislim da smo malo zakasnili. Nažalost, živima ostaje u najmanju ruku izraziti zahvalnost svim žrtvama Lušca, kao i poštovanje prema vukovarskoj tragediji, koja će za 15 dana doživjeti svoju mučnu kulminaciju. Osječko-baranjska županija kao osnivač srednjih škola na svom području trudi se pružiti svima jednake mogućnosti, bez obzira u kojem se gradu nalazile. Takva je priča i sa centrima izvrsnosti. Do sada je na našem području bio samo jedan u sklopu elektrotehničke i prometne škole. Uskoro bi ih trebalo biti puno više. Posljednjih se desetak godina puno radilo na poboljšanju uvjeta skrbi o djeci s teškoćama u razvoju, od primjerice izgradnje centra za autizam do financiranja asistenata u nastavi za djecu koja uz njihovu pomoć mogu pratiti nastavu s ostalim učenicima. Iako to ne znači da su posao priveli kraju, što više, no fokus Osječko-baranjska županija sada prebacuje na djecu koju karakterizira izvrsnost. S obzirom da smo orijentirani kao društvo znanja i da nekako smo primijetili kako učenici koji su nadareni imaju manje nekakvih mogućnosti napredovati i dodatno se obrazovati i negdje usavršavati to svoje znanje koje imaju i te svoje interese razvijati. Budući da je do sada na području Osječko-baranjske županije postojao samo jedan centar izvrsnosti, onaj pri elektrotehničkoj i prometnoj školi Osijek, pozvali su ravnatelje i ostalih škola da se uključe. Škole su dali nekakve svoje prijedloge u kojim to sferama, područjima bi se oni afirmirali i otvarali centre izvrsnosti. Za početak smo odabrali 4 nova i raširili smo ih po županiji, dakle da ne bude sve koncentrirano u gradu Osijeku, jer želimo da se jednako razvija svaki dio, a naš će zadatak biti prevoziti učenike, odnosno osigurati dostupnost svima. Iskristalizirala su se 4 prijedloga. U srednjoj školi Isidora Krišnjavoga u Našicama će biti centar izvrsnosti za primijenjenu informatiku. U srednjoj školi, dakle gimnaziji Antuna Gustava Matoša u Đakovu će biti umjetna inteligencija, što je učenicima iznimno zanimljivo i što je negdje jako trend. U tehničkoj školi i prirodoslovnoj gimnaziji Ruđera Boškovića biti će za kemiju i u medicinskoj školi za biologiju. Postoji već ustaljena procedura kroz ankete i testiranja učenika, a odabrani će pohađati te programe. Plan je da se s provođenjem krene u studenom. Ideja ima još, no kao jedna od najvažnijih čini se ona o osnivanju Centra izvrsnosti mentalnog zdravlja. Jer smo uvidjeli da sve više naših učenika ima određene izazove iz mentalnog zdravlja, poteškoće, sve veći je pritisak na njima samima, oni to tako osjećaju, izazove i u društvu, od strane vršnjaka, od strane roditelja, dakle treba će jedan sveobuhvatan pristup, tu ćemo dakako uključiti sve relevantne institucije da nam u tome pomognu. Negdje je idejno to, već duže vrijeme mi razgovaramo na tu temu i sa našim nastavnim zavodom za javno zdravstvo i evo vrlo vjerojatno će se to negdje i smještati kod njih, a ne pri našim školama. Uz to da ne bi bilo sve samo na STEM-u, plan je ubaciti i malo umjetnosti kroz centar koji će biti osnovan pri gimnaziji u Belom Manastiru. U našičkom prigradskom naselju Makloševac mještani su godinama imali veliki problem. Nisu imali pitku vodu. Ulaganjem od gotovo pola milijuna eura kroz projekt aglomeracije konačno je omogućena sigurna pitka voda. Našičko prigradsko naselje Makloševac posljednjih je godina veliko gradilište, a iako različiti svi projekti imaju isti cilj, unapređenje kvalitete života svih mještana. Grad Našice kontinuirano ulaže u sva prigradska naselja, a Makloševac je jedan od glavnih primjera.
kroz projekt aglomeracije riješen je dugogodišnji problem s pitkom vodom. Primjerice radi ću samo reći da je u 23. godini grad Našice morao uložiti preko 60.000 eura u pitku vodu, u dezinfekciju bunara i održavanje te neke kvalitete, temeljne kvalitete za život ovdje. Najveći problem je bila ta voda koju nismo imali pitku vodu. Gradonačelnik nam je omogućio, prvu godinu su nam dovozili vodu u galonima i provodila se ono kontinuirano kloriranje bunara i analiza bunarske vode, da bi bili sigurni. Onda priključeni smo među prvima, ja mislim čak i prvi na gradski vodovod. I to je riješeno pitanje pitke vode, na čemu smo stvarno zahvalni. Aglomeracija vrijedna 500.000 eura započela je krajem 2021. Ove godine projekt je završen, nakon izdavanja uporabne dozvole, stanovnici napokon mogu koristiti pitku vodu. U prošloj godini smo započeli izgradnju mrtvačnice, gdje smo ove godine nastavili izgradnju, znači fazno, gdje smo došli do visoke gotovosti. Uloženo je 47.000 eura. Nastavak izgradnje u sljedećoj godini. Ove godine smo isto tako i počeli dogradnju doma, znači izuzetno važno za mještane. Prošle godine započela izgradnja mrtvačnice, čime je riješen još jedan dugogodišnji problem. Nismo imali nikako način i mogućnosti da za ispraćaje pokojnika. Međutim, sad se ove godine druga faza završena. Nadamo se sljedeće godine ta treća faza da će biti gotova, tako da ćemo moći koristiti mrtvačnicu za to. I krenulo se u dogradnju mjesnog doma, koji nam isto bio jedan od većih problema, jer nemamo prostor za događanja i za potrebe mještana. Do sada je u izgradnju društvenog doma uloženo 22.000 eura, a iduće godine nastavlja se izgradnja kuhinje, sanitarnog čvora te uređenje glavne sale i terase. Ove godine završavamo i sa uređenjem ovog prostora na ulazu u Makloševac, hortikulturalnog uređenja, gdje uz hortikulturalno uređenje ćemo postaviti dječja igrala i klupe. U neposrednoj blizini je i dom za starije osobe, te se kroz ove projekte doprinosi kvaliteta njihova života. Kao svake prve subote u mjesecu, tako je i danas u Osijeku održana tiha misa kao reakcija na molitve koje se održavaju preko 10 gradova diljem Hrvatske u organizaciji muškaraca koji kleče. Dok su muškarci klečali ispred Osječke konkatedrale, tihom misom su im odgovorili predstavnici udruge Adela. Danas kada se u Hrvatskoj obilježava dušni dan, ponovo smo tihom misom ovdje, želeći pružiti otpor muškarcima koji i danas ove prve subote u nedjelju kleče i mole za neke svoje nakane. Međutim, mi ponovo upozoravamo kako je riječ o političkim ciljevima i nečem sasvim drugom pod krinkom molitve. Želi se ovim načinom i podsjetiti na velik broj ubijenih žena te na one koje trpe nasilje. Na dušni dan smo ovdje u sjećanju na 400 ubijenih žena, znači 400 femicida od 2000. godine. Hrvatska je u Europskoj uniji treća po redu, znači na visokom mjestu po broju femicida. Ove godine, znači do rujna, ove godine je ubijeno 12 žena. U Hrvatskoj se svakih 15 minuta jedna žena doživljava neki od oblika nasilja. Znači bilo da je to fizičko, psihičko, seksualno, financijsko, ekonomsko, znači svakih 15 minuta, evo sada je zvonio sat, za 15 minuta će ponovo otkucati za 15 minuta, opet svakih tih 15 minuta jedna žena u Hrvatskoj doživljava jedan oblik nasilja. I ovu tihu misu su tako posvetile ženama koje su svoj život izgubile, najčešće nažalost u vlastitim domovima. Inače, odvijaju se ovakvi skupovi u više od 10 gradova diljem Hrvatske. Istraživanje u šumi, rad u vrtu samo je dio aktivnosti koje su djeca mogla odraditi na Roots Rangers radionici u Podravlju. Vrt i šuma nakratko su postali njihova učionica u kojoj su najmlađi učili o biljkama, životinjama i prirodi. Tarija nije prvi put na ovakvoj radionici u prirodi. Malo se tu igramo. Kakve igre radite? Što se igrate? Pa, pokušavamo paliti vatru. Je li to teško? Da. Za neke je ovo bila prva radionica u prirodi.
Igrate se sa štapićem? Da. Kako je tebi ovdje? Super. Vatru nisu stigli upaliti jer su već prešli na druge stvari. Jel voliš ti ići u prirodu? Da. A što u prirodi možemo raditi uopće? Kakve igre možemo igrati se? Možemo igrati lovice. Žmirke možda? Da. Istraživanje u šumi i rad u vrtu samo je dio aktivnosti koje su djeca mogla odraditi na Roots Rangers radionici. Ovdje će se danas provoditi program Roots Rangers, to je program za djecu od 4 do 6 godina i on je baziran u stvari na principima permakulture i šumske pedagogije. U trajanju je 3 sata, tako da u ta 3 sata djeca imaju priliku iskusiti i boravak u šumi i rad u vrtu i jedan tip kreativne radionice, a također ostane im dovoljno vremena za slobodnu igru. Ono što je također bitno naglasiti za naš program je to da djeca samo u stvari kreiraju prostor u kojem borave. Tako do izražaja može doći njihova mašta. Uključujući dakle u šumi gdje se naprave nekakve bunkere, dakle pušta im se da oni sami sebi u velikoj mjeri kreiraju način na koji žele provesti to vrijeme vani. Zašto ste se uopće odlučili na organiziranje ovakvih radionica? Zato što ovo sve počelo kao inicijativa roditelja koji su primijetili da takvih sadržaja nedostaje za našu djecu. Osijek, na primjer, nema šumski vrtić, pa smo ovo našli kao jedan prijelazni način dok se tako nešto ne ostvari u našem gradu. Vrt i šuma nakratko su djeci postala prava učionica u kojoj uče o biljkama, životinjama i prirodi. Odziv je izvrstan, ali najbitnije od svega je što su djeca u stvari jako zadovoljna ovdje i imamo problem kada žele otići kući jer ne žele otići kući. Što oni mogu naučiti ovako ovdje u prirodi? Oni mogu naučiti, dakle oni mogu razvijati na taj način svoje motoričke sposobnosti i svoje nekakve socijalne sposobnosti jer oni moraju surađivati u mnogim aktivnostima. Oni su ovdje, nije uvijek udobno, dakle nije uvijek toplo u prirodi, nisu uvijek u svakom momentu siti. No tako se najbolje stječu praktične vještine. I onda postaju otporniji. Upravo mislim da to građenje otpornosti je jedna od najboljih stvari koje proizlaze iz ovoga. Želi se na ovaj način i razviti ekološku svijest kod djece te promicati zdravi odnos prema prirodi. U unutrašnjosti djelomice sunčano, mjestimice s povećanom naoblakom, a u prvom dijelu dana lokalno može pasti vrlo malo kiše. Vjetar slab do umjeren sjeverno-istočni, jutarnja temperatura zraka od 4 do 9, najviša dnevna od 10 do 15. I bilo je ovo sve u Dnevniku. Ostanite i dalje uz program Osječke televizije.